s obzirom na prijedlog zakona o izbornim jedinicama koji će se naći na prvom čitanju ovaj tjedan u Hrvatskom saboru, želim obavijestiti javnost da je Klub zastupnika MOST-a podnio podnesak Ustavnom sudu sukladno članku 129 alineji 5 Ustava, odnosno članku 104 Ustavnog suda, gdje se nalaže da Ustavni sud uočava određene pojave koje ukazuju na narušavanje ustavnosti i zakonitosti, te kada ocijeni da postoji takva potreba, upućuje Hrvatskom saboru kao ustavotvornom i zakonodavnom tijelu izvješće o uočenim pojavama neustavnosti i zakonitosti. U tom smislu, mi ovim podneskom tražimo od Ustavnog suda da reagira zbog prijedloga zakona o izbornim jedinicama i da to učini sada, a ne kada zakon bude donesen, jer u toj situaciji, s obzirom da nam se bliži izborna godina, neće ostati dovoljno vremena da Ustavni sud adekvatno reagira, a da na vrijeme možemo sukladno demokratskoj proceduri raspisati nove izbore. Četiri su ključna razloga zbog kojih smatramo da je ovaj prijedlog zakona neprihvatljiv, pri čemu se pridružujemo ocjeni ustavnih stručnjaka koji su također izrazili svoje negodovanje zbog sadašnjeg prijedloga zakona i u tom smislu ističemo sljedeće. Predloženi zakon nije izrađen od neovisnog povjerenstva, što je suprotno preporukama Venecijanske komisije. Vlada nije odustala od kriterija broja birača, premda imamo gotovo pola milijuna birača više u registru birača, no što imamo punoljetnih državljana koji prebivaju u Republici Hrvatskoj na temelju popisa stanovništva od 2021. godine. Ustavni sud je sam naglasio nepoželjnost fragmentiranosti administrativnih, prirodnih i drugih geografskih cjelina, međutim, trenutni predloženi izgled izbornih jedinica takav je da, za razliku čak i od prošlog izbornog zakona, sada u ovom prijedlogu nemamo niti jednu županiju koja je cjelovita u nekoj izbornoj jedinici. I u konačnici, kao četvrte, nacrt zakona ne predviđa nikakvo neovisno stručno tijelo kojem bi bila povjerena zadaća da brine o tome da li izborne jedinice, s obzirom na demografske trendove, i nadalje poštuju ustavno načelo jednakog biračkog prava. Zbog svega navedenog, uputili smo podnesak Ustavnom sudu, tražimo od Ustavnog suda da se sukladno svojim ovlastima očituje i u toku ove same rasprave i da na vrijeme spriječi donošenje ovog štetnog zakona koje je suprotno i preporukama Ustavnog suda i ranije donesenoj odluci Ustavnog suda o ukidanju zakona o izbornim jedinicama i preporukama Venecijanske komisije.